Zdrav svima ljudi. Šta? Danas LPS-i snimaju. Ne nego Pony. A daj Twilight, please. Ne. Šta je njemu? I samo sam htjela, možda vas začuđuje naslov zbog Berija, no to će biti nekakva vrsta, kako da to objasnim. Ljudi će ti postavljati kreativna pitanja i ti ćeš odgovarati na njih. Da, točno tako. I danas snimaju Pony. Znači, vi mi u komentarima pišite nekakva kreativna pitanja, a ja ću u, kako se to zove, neka vrsta igre zbog Berija odgovarati na njih. I to će biti zabavno i molim vas, neka pitanja budu stvarno kreativna i zanimljiva. I da, to je bilo to od današnjeg klipa. Bokić. Ozbiljno.